Evo, teška utakmica, s Pula uvijek neugodno, čvrsto. Danas možda nije bilo pretjerano lijepo, nama su falila dva najbolja igrača, Vuja i Tomo. Imali smo samo dvije zamjene, odlučili smo se braniti, naprijed što uđe i takve prilike je bilo, 2-0. Na kraju smo se obranili golmana igrača, dosta dobro i ja mislim da smo zasluženo pobijedili.